Pozdrav svima, za ovaj video sam vam pripremio jedan veoma lak, jednostavan logički zadatak kako bismo malo razmrdali naše moždane vijuge. Zadatak u suštini nije težak, možete slobodno da probate da ga rešite, čak možete i da podelite sa vašim trgovima prijateljima i da ih izazovete da vidite da li oni mogu da razmisle i da dođu do rešenja. Da ne bismo dalje gubili vremena, ajmo direktno da pređemo na zadatak. Imali smo 12 zrnca šibica i probali smo na neki način tim zrncima da formiramo neku jednačinu. I došli smo do ove jednačine koju sada vidite na slici. Problem je u tome što ta jednačina je zapravo netačna. Dakle, ovo je jednačina gdje mi imamo da je 6 minus 4 jednako 9. Naš zadatak je da razmislimo kako pomeranjem samo jednog zrnca i postavljanjem na neko drugo mesto mi možemo da dobijemo tačnu jednačinu. Inače, ovaj zadatak ima više rešenja. Razmislite o ovom zadatku i možete vaše rešenja da podelite u komentarima ispod ovog videa. Također što se tiče ovog zadatka, možemo radi nekog malog podsjećanja da vidimo i kako izgledaju rimski projevi od 1 do 10, malo da se podsjetimo. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u nekom novom zanimljivom videu sa zanimljivim zadacima, pozdrav sve najbolje!